Zašto je po vama SDP-ov program šupalj? Pa nije on šupalj, on je, kad se gleda školski, on je konzistentan, on je zaokružen, ali on ostaje u istom modelu ekonomske politike. On je i dalje njemu prvi cilj monetarna politika, pa fiskalna politika i to vjerovatno je dosta dobro razrađeno i ostale politike, ali nema temeljnu politiku. Nije se skoncentrirao na industrijsku politiku, realnog gospodarstva koje je temelj svega. To je jedno. Drugo, kad gledamo analitički, proizvod ili nacionalni dohodak se ovisi od baze i od poreznih stopa, bez obzira da li je to zdravstvo, školstvo. I oni uglavnom misle upravljati sa poreznim stopama i politika je tamo, da li će sada zdravstveni doprinos promijeniti, da li će sada poreze. Ali Hrvatska je u toj situaciji da te porezne stope ili doprinosi stope opće su relevantne. Nama je pitanje sada baza. Kako povećati bazu, kako povećati nacionalni dohodak. Zato 95% naše politike bi trebalo biti kako organizirati proizvodnju i povećati dohodak i to nema veze sa ideologijom, a ideologija nastaje onda koliko od toga uzeti, koliko kome dati. Dajte mi recite, je li to moguće objasniti u ovoj emisiji da ljudi išto od toga shvate? Ili ćemo biti enormno dosadni ako krenete u objašnjavanje kako povećati bazu? Pa povećanje baze je povećanje broja radnih mjesta i domaće proizvodnje. Jasno, tu ćemo... Kako zorati njemu više, kako iskoristiti drvo. Kako? Pa evo, ako se radi o, recimo, jednostavno... Uzmite jedan segment. Pa evo, recimo, namještaj, ako se radi, mi izvozimo drvo, uvozimo iz Italije namještaj od našeg drveta. Italijani skoro da nemaju drveta. Što imaju? Imaju tehnologiju, imaju dizajn, imaju površinsku obradu, imaju marketing. Mi, kad ulažemo u obrazovanje, morali bi uložiti u obrazovanje kako napraviti namještaj koji će naši ljudi prihvaćati od našeg materijala. Znači, nije tu bitan toliko niti novac, niti drvo, bitno je znati kako. Da, ali da biste ulagali u obrazovanje trebate imati novca, a Hrvatska po ulaganju u obrazovanje je recimo duplo manja nego najgora zemlja u Europskoj uniji, to je Portugal. Evo, pa sad smo došli do tog redoslijeda politika. Nećemo ulagati u beton, ulagat ćemo u obrazovanje. Za 5 godina imamo generaciju ljudi koji znaju sve kako napraviti. Šta da radimo za tih 5 godina? Ko će preživjeti za tih 5 godina? To je samo pitanje. Kratkoročno, to sam rekao na početku, kratkoročno ove postojeće industrije otkloniti i prepreke ondje gdje možemo otkloniti. Ako im fali tržište, ako im fali stroj, ako im fali tehnologija, to će država iz svog fonda, razvojnog fonda, njih platiti. Neće ići na njihov trošak. Prije prošlih izbora, ja sam obišao negdje preko 200 poduzeća u Hrvatskoj, možda smo o tome pričali, mi smo zvali u svakoj regiji, u svakoj djelatnosti poduzeća koja imaju problem, koji država može riješiti bez problema, a taj privatnik apsolutno ne može to riješiti. Isti čas povećava proizvodnju za 20%. Postojeća poduzeća.